Pa u životu uvijek moraš biti hrabar i moraš uvijek dat da bi ti se vratilo. Ništa ti neće niko pokloniti. Moraš uvijek težiti, raditi i biti hrabar i vjerovati u sebe. Podržao nas je u početku i dalje uz nas stalno, znači vjeruje nam i imamo njegovu potpunu potporu. Složna braća, kuću grade.